vijestima pogledajte. Prva razmjena školskih udžbenika. Robert Leško ponio titulu svjetskog prvaka u zrakoplovnom modelarstvu. Ljeto je na izmaku, a nova školska godina sve je bliže, pa mnogi roditelji već razmišljaju o nabavi knjiga za svoje đake. S obzirom na cijene udžbenika i gospodarsko stanje države, razmjena ili kupovina rabljenih udžbenika sve je češći odabir. Vođeni tom idejom, ističe Ilijana Lozančić, Zaprešić infoportal organizirao je prvu razmjenu i prodaju školskih udžbenika u našem gradu. Cijela ideja o razmjeni knjiga na jednom mjestu u Zaprešiću se rodila na temu, na inicijativu našeg portala koji je proveo istraživanje na temu kvalitete života u Zaprešiću, u kojem se nekolicina roditelja izrazilo želju za ovakvom akcijom. Upravo zbog krize koja nije mimo išla apsolutno niti jedan kućanski proračun, ovo je jedna od hvale vrijednih, ajmo reći, akcija. Akcija je privukla manji broj učenika i roditelja koji su krenuli u potragu za knjigama unatoč prihvatljivim cijenama. Za većinu udžbenika bilo je potrebno izdvojiti između 20 i 30 kuna. Kako vam se sviđa ideja ova razmjena, odnosno prodaja udžbenika? Pa ideja je super, ono, mislim, šteta što nisu i prije, ono, da ljudi ne putuju u Zagreb, da se može, ono, u svom gradu da nabavu za djecu, ono, udžbenike i to. A kako ste čuli za ideju? Pa preko interneta sam saznala, tako da. A kako ide prodaja za sad? Pa za sad je dobro, sad ljudi valjda malo odmaraju, pa će valjda opet posle tri biti tako, opet. Hoćete doći možda još iduća dva puta? Još ova dva puta, da. Ne ide baš, ne. Kako ne, zašto ne? Ne znam. Nema mušterija. Užas. Pa je sam cijene previsne. Pa nisu, mi prodajemo za 15. Ja dajem sve. Iako se razmjene knjiga katkad organiziraju u zaprečičkim osnovnim školama, ovo je prva akcija s ciljem da se udžbenici razmijene na jednom mjestu. Ako ste ovu propustili, sljedeću razmjenu školskih knjiga možete posjetiti sljedeće subote i one 31. kolovoza. Dođite, razmijenite, kupite, prodajte uz udžbenike za školski uzrast. Nudimo i zapravo pozivamo sve da dođu na razmjenu bilo kakvih drugih knjiga ako imaju u svom asortimanu i željni su pokloniti ili prodati. Titula ovogodišnjeg svjetskog prvaka u zrakoplovnom modelarstvu stigla je u Zaprešić. Robert Leško, hrvatski reprezentativac i član modelarskog kluba Zaprešić, osvojio je zlatnu medalju na netom završenom svjetskom prvenstvu u Francuskoj i tako postao prvi Hrvat kojem je to pošlo za rukom. Pobjednički i uvjerljivo najduži let koji je Leško osigurao pobjedu trajao je 7 minuta i 25 sekundi. Svjetsko prvenstvo okupilo 43 reprezentacije iz cijelog svijeta, a zaprešićki modelari još jednom su pokazali da spadaju u sam vrh. Čestitamo na sjajnom uspjehu. Udruga Mladih Bronx 24.8. u 17 sati zove vas na Street Ball na glavnom gradskom trgu. Kotizacija po ekipi je 70 kuna. Dođite i podržite projekt udruge jer se bavimo sportom protiv droge i nasilja. Udruga za promicanje kršćanskih vrijednosti organizira tjedan dana festivala koji započinje 26. kolovoza humanitarnom izložbom u Vršilnici s početkom u 20 sati te se nastavlja prigodnim dnevnim programima na trgu Ivana Pavla II. Sve do 1. rujna. Nogometni klub Zaprešić poziva sve dječake i djevojčice od 6 do 12 godina na upis u školu nogometa pod stručnim vodstvom Zdravka Zbukvića. Upisi u školu otvoreni su kroz cijelu godinu. Udruga Outsider je ove godine organizira Nore Dvore festival koji traje od 5.9. do 8.9. Nastupaju Psihomodo Pop, Majaves, Pips Chips Vidokips i Pavel i uz to brojni demo bendovi. U sklopu toga imat ćemo izložbu Davora Gobca i projekcije raznih filmova. Udruga žena HSS-a Hrvatsko srce i ove će godine održati manifestaciju Žena zna u Vršilnici. Pozivaju se svi zainteresirani mještani Zaprešićkog kraja i okolice koji žele prikazati svoju kreativnost i vještinu. Zbog radova na završetku spojenog kolektora za sav promet zatvara se ulica Pavla Lončara na križanju s ulicom Drage Švajcera. Obilazak za sav promet preusmjeren je na ulice Vladimira Novaka i Bana Jelačića. Mijenja se i trasa autobusne linije 172 koja u oba smjera prometuje ulicom Maršala Tita i ulicom Bana Jelačića sve do ulice Matije Skurijenija bez skretanja na terminal. Uvodi se i privremena stanica za oba smjera u ulici Bana Jelačića kod Elektre, a ukidaju se dvije autobusne stanice, Dom zdravlja i terminal. Mole se građani za oprez i poštivanje privremene regulacije prometa koja će trajati do 31.8.
Grad Zaprešić objavio je poziv za predlaganje programa javnih potreba u društvenim djelatnostima za 2014. godinu. Poziv za javne potrebe u društvenim djelatnostima otvoren je za područja predškolskog odgoja, školstva, kulture, tehničke kulture, sporta, socijalne zaštite i zaštite zdravlja. Više informacije o pozivu možete potražiti na web stranicama Grada Zaprešića www.zaprešić.hr.